Dobar dan! U ovom videu ću opisati čemu služi kompresor i kako ga možete koristiti na Yamahinim aranžerima. Na YouTubeu postoji mnogo opisa vezanih uz ovaj alat, međutim, običnom sviraču to neće biti od velike koristi jer ima mnogo informacija i sve to može izgledati prilično komplicirano. Zato ću napraviti ovaj video kojeg će razumjeti većina ljudi koji sviraju Yamahu. Treba znati da su prvo napravljeni hardware uređaji, ali se od 2000. godine koriste i softverski dodaci, takozvani pluginovi, koje pokrećemo unutar programa za obradu zvuka. Na istom ovakvom principu rade i kompresori koji su ugrađeni u naše klavijature. Oni zajedno s ostalim efektima pripadaju u DSP kategoriju i mogu djelovati kao insert ili kao sistemski efekti. O ovome sam govorio u mojim prijašnjim videima, a linkovi se nalaze u gornjem desnom uglu, pa preporučam da ih i pogledate. Pored ovog postoji takozvani master kompresor koji utječe na cjelokupni zvuk klavijature, to jest na sve ono što izlazi na main, left i right. Dynamic range compression je metoda kojom smanjujemo dinamički opseg audio signala i to rezultira da zvuk postaje precizniji i čvršći. Da vidimo što se događa u pozadini kada zvuk obrađujemo kompresorom. Threshold ili prag kompresije je prva karakteristika koju trebamo prilagoditi. Kada njenu vrijednost spustimo ispod razine signala, kompresor počinje djelovati na sljedeći način. Signal koji se nalazi iznad thresholda biti će obrađen, a ostali dio signala se neće komprimirati. Ili preciznije, mijenjajući threshold određujemo koji dio zvuka ćemo procesirati. I onda na njega možemo djelovati s više parametara. Prvi je ratio i on označava omjer kompresije i to je u stvari odnos ulaznog i izlaznog signala. Njega možemo birati od 1:1 pa sve do 1:, beskonačno. Što je omjer veći, događa se i veća kompresija. Postoje još dvije karakteristike koje treba spomenuti, a to su attack time, vrijeme reakcije, i release time ili vrijeme otpuštanja. Attack time je vrijeme koje je potrebno da kompresor započne kompresiju, ali za onaj dio signala koji prelazi threshold. Release time je vrijeme koje je potrebno da kompresor prestane djelovati nakon što se signal spustio ispod thresholda. Ovo su osnovni pojmovi, ali trebate znati da kod nekih kompresora može biti još funkcija kojima se povećavaju mogućnosti. A s druge strane postoje i jednostavne verzije kompresora sa samo 2 ili 3 parametra, a jedan takav se nalazi i na izlazu Yamahinih aranžera. U njemu će naravno biti riječi u ovom videu, pa vjerujem da će vas to posebno zainteresirati. No prije nego nastavim, podsjećam vas da se pretplatite na kanal i da podržite moj rad. Ako kliknete na zvonce, bit ćete obavješteni o svim novostima. Ovo je naravno besplatna opcija, a sada krećemo na praktičan dio. Poslušajte. Vjerojatno ste očekivali veće promjene u zvuku, pa ste pomalo iznenađeni. Ništa se ne brinite, s vašim ušima je sve u redu, jer malo prije kompresor uopće nije djelovao na signal. Upotrijebio sam mali trik da vam pokažem kako nema smisla napamet mijenjati vrijednosti. Možete vi slučajno okrenuti neku kombinaciju parametara koja mijenja zvuk, ali to nije pravilan pristup. Uvijek morate znati na što djelujete i kakvu promjenu u zvuku očekujete.
Zato ja krećem s funkcijom threshold i određujem prag kompresije. U stvari zahvaćam dio signala na koji ću djelovati. Dakle, ovo je bio prvi obavezan korak, a sada slijedi podešavanja omjera kompresije. Zahvaćeni dio signala se potiskuje i time smanjujemo cjelokupan dinamički raspon. U stvari, mi određujemo omjer ulaznog i izlaznog signala. Kada je on 1:1, nema nikakve promjene, ništa se ne dešava. Međutim, što je omjer veći, događa se i veća kompresija. Poslušajte. Vjerujem da ste sada čuli razliku. Za početak ne želim pretjerivati i ratio sam postavio na odnos 3:1. Dakle, imamo dio signala koji je obuhvaćen thresholdom od -20 decibela i komprimiran omjerom 3:1. Sljedeći korak je podešavanje vremena reakcije, to jest takt time. Ovdje određujem koliko brzo će kompresor djelovati na signal. Poslušajte. Sada sam prilično zadovoljan i prelazim na release. U stvari, tako određujem vrijeme koje je potrebno da kompresor prestane djelovati. Treba naglasiti da se ovaj parametar odnosi na signal koji se nalazi ispod thresholda. Dakle, to je onaj signal na koji nismo djelovali kompresijom. Poslušajte. Uglavnom sam zadovoljan, ali ste vjerojatno primijetili da je zvuk nešto glasniji kada isključim kompresor. Evo, to ću lako riješiti parametrom output i samo ću malo povećati izlazni signal. Nadam se da ste shvatili način na koji djeluju ove kontrole. Njihov utjecaj je u korelaciji i kada mijenjamo jednu karakteristiku, ona se automatski reflektira i na ostale. A sada poslušajte na kratko kako ću obraditi bas gitaru i koristit ću istu vrstu kompresora.
Nemojte biti razočarani ako u ovoj prezentaciji niste dobro čuli razlike, a ako ste video gledali na mobilnom telefonu, onda ih niste niti mogli čuti. Najvažnija stvar je da naučite pravilno slušati, da čujete promjene u zvuku, ali isto tako je bitno koristiti kvalitetnu opremu. Opisao sam osnovne pojmove i princip kako funkcionira kompresor, ali ima još mnogo toga za objasniti. Postoje i složeniji kompresori s mnogo opcija. Recimo, multiband kompresor koji se nalazi i u Genosu djeluje pojedinačno na različite frekvencije. Kod njega doduše nema funkcija koje sam ja opisivao, ali zato imamo unaprijed definirani način djelovanja, a ovisno o signalu kojeg obrađujemo. S druge strane, kod Unicomp serije postoji threshold, ratio, attack i release, ali uz to imamo još neke druge parametre. On je specifičan i po tome jer može raditi u sidechain modu, doduše to je vrlo ograničeno, ali evo, možemo i to koristiti. A sada se prebacujem na dio koji će vas sigurno interesirati. Master kompresor radi na principu paralelne kompresije. To je tehnika gdje miješamo neprerađeni suhi signal s jako komprimiranom verzijom istog signala. Paralelna kompresija smanjuje dinamički raspon tako da izdiže tihi signal, pa ova tehnika djeluje suptilno i u zvučnu sliku dodaje detalje koje inače ne bismo čuli. A Yamaha je kao i obično vrlo štura s informacijama, pa se nigdje ne navodi da li su ovo tvornički preseti istog kompresora ili se radi o različitim vrstama. Ali ako sam dobro uspio čuti, mislim da Punch i Electronic rade na drugačijem principu nego ostalo. No recimo da je to manje bitno jer svi oni odrađuju dobar posao. Na vama je samo da odaberete onaj koji vam se najviše sviđa. Na klizaču output podešavamo količinu izlaznog signala i to možemo gledati na desnom indikatoru. Prvi klizač compression istovremeno utječe na više parametara, threshold, ratio, knee i njime u stvari stvaramo ovaj komprimirani signal. Sad, srednji klizač teksture ima vrlo mali utjecaj na cjelokupan zvuk, ali ako sam dobro čuo, on je nekakva kombinacija ataka i release zajedno. Što je brojčana vrijednost viša, to je zvuk svjetliji i malo oštriji. Moj savjet u vezi korištenja master kompresora je sljedeći. Odaberite jedan tvornički postav i pokušajte se malo poigrati s postavkom. Ovdje ne možete puno pogriješiti i jedino morate paziti da vam output signal ne odlazi u crveno. A za kraj videa ću dodati moje razmišljenje o tome kada, kako i zašto koristiti kompresor na aranžerima. Ako pažljivije pogledate tvorničke ritmove na Genosu, vidjet ćete da su na kanalima bubnja vrlo rijetko postavljeni insert efekti. Postoje dva razloga zašto je tako. Svi elementi Revo Drums bubnja su već procesirani i vrhunski obrađeni, tako da će dodatna kompresija, a pogotovo ako je ona većeg intenziteta, imati suprotan učinak. Drugi je razlog taj što unutar style kreatora možemo podešavati svaki element bubnja. Na taj način balansiramo omjere elemenata i automatski smanjujemo dinamički raspon za svaki pojedinačni style. Zbog toga kompresor na kanalima bubnja nema isti učinak kao da ga recimo koristimo na stereo snimci bubnjara kojeg smo snimili uživo.
Međutim, kod Genosa i kod PSR SX serije možemo pojedinačno dodavati efekat na svaki element bubnja, pa bi za tu namjenu jedan dobro odabrani kompresor itekako imao smisla. Ali to možda bude tema u nekom sljedećem javljanju. Ovaj video je odavno probio optimalnu minutažu i nadam se da ste imali živaca odgledati sve do kraja. Hvala vam na gledanju i očekujem vaše komentare. Pišite i pitajte što vas interesira, a naravno, slobodno kliknite koji like ako vam se sviđa tema. Do idućeg javljanja primite pozdrav od Kaspera.